Bolte. Prolaz u prošlost. Kužni pil. Simbol Požege i središnja točka grada, ali i jedan od rijetkih sačuvanih javnih spomenika tog vremena. Biskupija. Nekadašnji Isusovački kolegi, a danas sjedište Požeške biskupije. Crkva Svetog Lovre. Jedan od najstarijih spomenika gotičke baštine i rijetki spomenik koji je preživio osmansku vlast. Fra Luka, vođa ustanka i osloboditelj Požege od osmanske vlasti. Katedrala, razigrani barok i rokoko Požeške katedrale. Diecezanski muzej. Muzej čuva višestoljetnu sakralnu baštinu ovog dijela Slavonije, ali i zbirku moderne i suvremene umjetnosti. Katedralna riznica. Riznica čuva liturgijske predmete od velike kulturne i povijesne vrijednosti, uključujući i poklone carice Marije Terezije. Na nekadašnjim ostacima cistercitske opatije Isusovci su izgradili dvorac i sačuvali znameniti vinski podrum. Kutjevo. Vinska kapljica iz srca Slavonije. Imitacija osmanske osmatračnice pruža prekrasan pogled na već stoljećima ponajbolje mjesto za uzgoj vinove loze Rudine. Rudinska lica prošlosti za budućnost. Rudinska lica prošlosti u sadašnjosti. Velički stari grad. Jedna od nekoliko srednjovjekovnih utvrda Požeškog kraja.
Tauberove stijene, čarobne stijene i najljepši pogled Papuka. Orahovica Extreme, adrenalinski, kulturni i gastronomski festival u brdovitoj Slavoniji. Jankovac, biser slavonskih planina. Zlatni klas, zlatne doline. Suncokret, svijet koji je zaljubljen u sunce. Kraljević je svojim djelima uveo Hrvatsku u 20. stoljeće i bio inspiracija mnogobrojnim sljedbenicima. Lokomotiva. Spomen na vrijeme kada je Zlatnom dolinom prometovala parna lokomotiva. Požart. Modni kreatori gradskih skuta. Sova, grad izoljubaca. Astro Party, nezaboravno kampiranje uz vatromet Zvijezda Padalica. Ivanjski krijes. Tradicionalna obredna vatra koja prati ljetni sunčev obrat. Aureafest. Festival dobrih vibracija, dobre glazbe, odlične gastro ponude. Dobre vibracije uz tamburašku i urbanu glazbu. Od tradicionalnog tamburaškog do modernog urbanog zvuka.